Možemo li postati zemlja inovacija? Kakav doprinos razvoju gospodarstva zasnovanog na inovacijama može dati fer? Što povezuje nas s drugim fakultetima i akademijama? Kakvo sveučilište trebamo? Svoj pogled na ova pitanja daće u svom govoru dekan. Hvala. Poštovane uzvanice i uzvanici, drage kolegice i kolege, dragi prijatelji, prošle godine naš dan fakulteta održan je kao skromna svečanost za tridesettak studenata i zaposlenika dobitnika nagrada ali i predstavnika poduzeća s kojima surađujemo koji su usprkos pandemijskim uvjetima sami poželjeli osobno predati nagrade našim najboljim studentima i istraživačima to nam je još jednom pokazalo koliko su čvrste veze između fera i gospodarstva i na tom vam činu i ovom prilikom zahvaljujem Danas je naša dvorana značajno i pristojno popunjena. Jasno je da nam svima nedostaje ovakvih druženja i razgovora uživo, jer nikakva tehnologija i nikakav pogled u oko web kamere ne može zamijeniti osobni kontakt. Dopustite mi da u sljedećih 20 minuta pokušam dati naš pogled i naš osvrt na pitanja o kojima razmišljamo i koja smatramo bitnima za našu budućnost pitanja gospodarstva zasnovanog na inovacijama, pitanja obrazovanja budućih stručnjaka i ulogu fera i sveučilišta u ostvarenju bolje budućnosti. U uvodnim govorima te teme su također dotaknute, što izgleda stvarno znači da smo pogodili stvari koje u ovom trenutku su bitne i za nas i za našu zemlju. U najvećem dijelu ljudske povijesti navike su se mijenjale polako, za to su ponekad trebala i stoljeća. Promjene uzrokovane visokim tehnologijama mnogima je teško pratiti, a njihov glavni pokretač su znanje i inovacije. U takvom je svijetu obrazovanje, a posebice ono cijeloživotno, jedini način da držimo korak s naprednima. Temelj snage najjačih svjetskih ekonomija leži u visokotehnološkom sektoru, čiji je napredak nezamisliv bez kvalitetno promišljenog obrazovanja i znanstvenih istraživanja. Premda se Hrvatska ne može uspoređivati s vodećim ekonomijama svijeta poput Amerike, Kine, Japana ili Njemačke po BDP-u naprosto zbog svoje veličine i tekako se možemo ugledati u zemlje koje su pri samom svjetskom vrhu po BDP-u po glavi stanovnika kao što su Švedska, Finska, Irska ili Danska, a koje su s nama usporedive i po veličini i po broju stanovnika. To su zemlje koje osiguravaju pristojan život svojem stanovništvu, a ujedno su poželjna odredišta za privlačenje globalnih talenata koji osiguravaju njihov gospodarski rast. Njihov prosperitet ima negativan utjecaj na depopulaciju zemalja koje se ne snalaze u modernim izazovima i koje nisu prepoznale kako zadržati svoje i privući tuđe talente. Svi oni pokazuju nam da su promjene na bolje moguće ako ima volje i pameti. Mnogi teško mogu pratiti brzinu promjena koji su zadnjih desetljeća donijele visoke tehnologije, a još teže prihvatiti činjenicu da za malene zemlje poput Hrvatske oslanjanje na tradicionalne industrije bez inovacija, pogotovo onih u kojima zbog ekonomije razmjera pobjeđuju veći i mnogoljudniji, nije održivo niti za zadržavanje stečenih pozicija zbog žestoke globalne konkurencije, a kamoli za rast. Primjer Hrvatske brodogradnje naučio nas je na težak i skup način da su u današnje doba agilnost i prilagodljivost novim realnostima preduvjet preživljavanja. U središtu svakog brzo rastućeg gospodarstva utemeljenog na znanju stoji inovacija. Četiri najvrednija brenda na svijetu, Amazon, Apple, Microsoft i Google, nastala su kao start-upovi. U gospodarstvu koje oprašta neuspjehe u Americi, u branši u kojoj se znanje najbrže razvija, ali i najbrže zastarijeva, ICT-u, i koje svoj rast hrane globalno, a ne lokalno, i po pitanju ciljnog tržišta, ali i po pitanju privlačenja talenata u ta poduzeća. Start-upovi su kompanije koje su po svojoj definiciji predodređene za eksponencijalni rast, što je moguće postići u visokotehnološkom sektoru, naročito u ICT-u, ali jako teško u mnogim tradicionalnim industrijama. Hrvatska je zemlja u kojoj se neuspjeh smatra društvenom sramotom. Jal prema uspjehu sastavni je dio mentalnog sklopa, a start-upovi ne rastu u ovim krajevima. Srećom, u Hrvatskoj je stasala nova generacija inovatora koja je počela mijenjati mentalno stanje nacije i koja je svojim uspjesima pokazala da neke čudne životinje poput jednoroga ipak mogu uspjeti čak i u Hrvatskoj infobip je prvi hrvatski pandan gore navedenoj velikoj četvorki koji pokazuje da hrvatska polako postaje spremna krenuti putem onih zemalja koje bi nam trebale biti uzor po svemu sudeći infobip je uspio usprkos i unatoč lokalnom okruženju a čini se da imamo još takvih primjera na vidiku jer se stvorila kritična masa ljudi koja je spremna pogurati promjene a pri tome ne mislimo na vlast o tome govore primjeri hrvatskih start-upova koji su postigli globalni uspjeh, poput Nanobita, Fajva, Infinuma, Fotomata, Mikroblinka, Krotima, Gideon Brothersa, Agrivia, Oradiana i mnogih drugih. Čak je i Amazon, apsolutno najjači brend u svijetu, prije nekoliko dana u Zagrebu otvorio svoj R&D ured. ICT je najprosperitetnije tehnološko područje koje u Hrvatskoj ostvaruje dvoznamenkaste stope godišnjeg rasta. A najvažniji resor, e, resurs tog sektora je visoko obrazovana radna snaga. Nemogućnost popunjavanja potreba za radnom snagom tog brzo rastućeg područja ujedno i glavna opasnost da sektor dođe u zasićenje i prestane biti motor koji Hrvatsku gura naprijed. Prema najoptimističnijim procjenama, u Hrvatskoj Ukupno oko 2000 studenata završi neki od studijskih programa kompatibilnih s ict -em. To je daleko premalo za popunjavanje trenutašnjih potreba rasta ICT industrije, čak i uz pretpostavku da se nitko ne iseli iz Hrvatske u potrazi za boljim uvjetima rada. Hrvatska sa svojim demografskim i biološkim potencijalom, dodatno narušenim depopulacijom, ne može zadovoljiti potrebe ICT industrije za rastom. Već povećanje interesa za STEM područje od 10%, bilo bi vrlo težak zadatak, a dvjestotinjak dodatnih inženjera na postojećih dvije tisuće koji izlaze na tržište rada svake godine predstavlja kap u moru potreba ICT industrije. Koliko zapravo malo prostora ima za rast zbog negativnih demografskih trendova, dovoljno govori i činjenica da se na razini cijele Republike Hrvatske ne popune svi upisni kapaciteti za ICT studije. Pogledamo li koje zemlje su lideri u području visokih tehnologija, niti jedna ICT stručnjake nije pronašla bez ozbiljnog dotoka globalnih talenata. Primjerice, danas su inženjerski studiji u gotovo cijeloj Evropskoj uniji besplatni, najčešće putem državnog sufinanciranja što mnoge studente potiče na dolazak i ostanak u državi koja im to omogućuje. Ključno je pronaći načine kako Hrvatsku učiniti privlačnim odredištem za one najbolje. Primjeri poput rimaca automobila pokazuju da je to i nužno i moguće, jer da bi narasli na preko tisuću zaposlenika, trebali su pridobiti stručnjake iz preko 35 zemalja cijelog svijeta, od kojih s nekim specifičnim profilima znanja u Hrvatskoj uopće nema. Trebamo privući globalne talente, internacionalizirati studije, povećati dostupnost rizičnog kapitala za pokretanje startupova i prepoznati ICT kao vertikalnu stratešku djelatnost koja će dobiti istinsku potporu države. U svojim dosadašnjim strategijama razvoja Hrvatska je ICT tretirala kao sekundarni uslužni horizontalni sektor. To je rezultiralo razmjeno nepovoljnom strukturom ICT sektora koji mahom sačinjavaju kompanije temeljene na agencijskom modelu pružanja usluga razvoja koje su u najvećem dijelu sačinjene od programera s vrlo malenim udjelom drugih struka. Takva poduzeća na globalnom tržištu mogu postići vrlo atraktivne prihode za svoje zaposlenike ali je sinergijski efekt na moguće preoblikovanje tržišta rada izuzetno slab. Takva poduzeća ne stvaraju ni intelektualno vlasništvo, ni dodanu vrijednost proizvoda nastalih u Hrvatskoj nego se njihovo znanje ugrađuje u proizvode stranih kompanija koje će to u konačnici kapitalizirati jačajući vlastita gospodarstva. Samo strategija države koja prepoznaje ICT kao ključnu vertikalnu djelatnost može te trendove promijeniti kako bismo u hrvatskoj povećali udio ict poduzeća koja se ne temelje na agencijskom modelu razvoja nego na razvoju proizvoda jer takva poduzeća trebaju interdisciplinarne timove i imaju potencijal ostvarivanja visoke dodane vrijednosti pitanje je jesmo li spremni za transformaciju cjelokupnog gospodarstva u inovativno gospodarstvo utemeljeno na znanju počiva na inovacijama koje proizlaze iz znanstvenih istraživanja. Buduće znanstvenike stvara obrazovni sustav, a on se puni iz raspoloživog demografskog bazena. Promatramo li već samo osnovno školsko obrazovanje, ne možemo zamisliti lošiji početak lanca sustava vrijednosti na kojima počiva ekonomija utemeljena na znanju, inovacijama i poduzetništvu. Hrvatska bi po broju učenika koji su završili 8. razred osnovne škole s ocjenom 5.0 trebala biti daleko ispred Singapura po broju genijalaca. Samo u gradu Zagrebu više od jedne petine osnovnoškolaca su super odlikaši. Odnosno, gotovo 1600 učenika završilo je osnov, osmi razred osnovne škole sa super peticom. Ti su brojevi javno dostupni, lako ih je provjeriti u školskom e-rudniku. Poruka koju tako šaljemo učenicima loša je na više razina. Kažnjava se svaki, pa i najmanji neuspjeh. I djeci se od ranih nogu šalje poruka da je neuspjeh nešto što treba najoštrije kazniti. Već ih samo jedna zaključena četvorka može onemogućiti u upisu željene srednje škole. Učenicima se šalje poruka da moraju biti najbolji u svemu, što ih zapravo neće učiniti dobrim ni u čemu i onemogućit će im prepoznavanje onoga u čemu su dobri i za što su nadareni. Kako je moguće da Hrvatska kao rasadnih superodlikaša postiže ispod rezultate na PISA testovima? To pokazuje gdje nam je obrazovni sustav i da ga nužno treba mijenjati. Da bismo mi na fakultetu vidjeli promjene, treba proći 12 godina, 8 razreda osnovne i četiri razreda srednje škole. To su tri izborna ciklusa za vrijeme kojih će barem jednom doći do promjene vlasti, zaustavljanja reforme i pokretanja nove s jednakim nikakvim šansama za uspjeh. Još će mnoge generacije biti žrtve ovakvog sustava, sve dok netko ne shvati da je obrazovanje kao i obrana nacionalni interes oko kojeg treba postići konsenzus. Za lošu situaciju u školama nimalo nisu krivi učitelji, koji su osim potpune degradacije ugleda učiteljskog poziva u društvu često izloženi grubim pritiscima da djeci dodjeljuju ocjene koje nemaju uporišta u stvarnom znanju. To je pogubno, najviše zato što od samog početka urušava sustav vrijednosti za preostali tijek obrazovanja, ali i profesionalni put mladih ljudi. Sve te negativnosti propagiraju se ne samo do fakulteta, nego i kasnije. Stoga je potrebno uvesti objektivno vrednovanje učeničkog znanja na osnovno školskoj razini, a učiteljima vratiti dignitet i prepustiti im da neometano rade svoj posao. Mnogi u ovakvoj situaciji niti ne žele raditi kao učitelji, što posebno teško pogađa područje STEM. Bez toga nema promjena na bolje u cijelom preostalom lancu obrazovanja ulaz i izlaz najkritičnije su točke u obrazovnom lancu pa je od osobite važnosti da sveučilišta preuzmu još veću društvenu odgovornost kao zadnje linije obrane našeg najvrednijeg resursa ljudi i talenata koje treba zadržati u domovini sveučilište u zagrebu od posebne je važnosti za republiku hrvatsku kao najveće najraznovrsnije najmnogobrojnije sveučilište često se volimo pohvaliti kako je naše sveučilište i najstarije u ovom dijelu europe ali tradicija ne znači puno ako smo opterećeni prošlošću i ne gledamo u budućnost sveučilište sada više nego ikada mora zauzeti puno aktivniju i važniju ulogu u životu zemlje jer bez toga nema transformacije u konkurentno gospodarstvo niti prosperiteta koji će zaustaviti daljnju depopulaciju koja već poprima razmjere nacionalne katastrofe potencijala za to ima itekako Prema svima poznatoj šangajskoj listi u području industrije hrane naše sveučilište je u prvih 150 u svijetu, u matematici unutar prvih 400, u fizici, ekologiji, biotehnologiji i kliničkoj medicini unutar prvih 500, a u pomorskom inženjerstvu smo 43. na svijetu. FER prema brojnim metrikama zauzima prvo mjesto među istraživačkim institucijama u Republici Hrvatskoj, a naša je kvaliteta prepoznata i izvan granica zemlje. S ponosom mogu reći da se na našem fakultetu trenutačno provodi 260 projekata ukupne vrijednosti gotovo 3 milijarde kuna, od čega otprilike sedmina otpada na fer i namijenjena je zapošljavanju istraživača i nabavi istraživačke opreme. Bez opterećenja državnog proračuna zapošljavamo gotovo 350 zaposlenika. Da pa će iz njihovih plaća mi i punimo državni proračun milijun i pol kuna svakog mjeseca ove godine. Na svaku kunu koju dobijemo od države, uključujući i plaće za još kunu dobijemo iz projektne i istraživačke suradnje. Imamo veliki broj projekata suradnje s domaćim i inozemnim kompanijama, primjerice 50-ak projekata u sklopu poziva IRI i IRI-2, što su sve pretpostavke za izgradnju snažnog ekosustava za pokretanje gospodarstva utemeljenog na znanju i inovacijama. Na strukturiran način surađujemo s preko 500 poduzeća iz zemlje inozemstva u sklopu aktivnosti centra karijera, a naš poduzetnički inkubator Spok u svojih pet godina postojanja pomogao je brojnim studentskim, a od nedavno i start-upovima profesora i istraživača. Prepoznali smo važnost internacionalizacije studijskih programa i ove akademske godine upisali smo prvu generaciju studenata na preddiplomskom studiju na engleskom jeziku. Zbog svih tih kvaliteta prepoznaju nas i najbolji maturanti, pa nas njih više od 1200 redovito bira kao prvi izbor za studiranje. Upisujemo ih 650, a više od polovice njih, među najbolji su tisuću matematičara i fizičara prema rezultatima državne mature i iz matematike više razine i iz fizike. Naša znanja i iskustva rado ćemo podijeliti sa svima, a već sada nema niti jedne sastavnice sveučilišta u Zagrebu s kojim nemamo neki oblik suradnje. Zašto upravo mi sfera posebno ističemo da je toliko važno povezati se bolje sa svim sastavnicama? U zadnje vrijeme umjesto STEMA sve se češće spominje skraćenica STIM, STEM, Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics, koja je važna kako tehnološki razvoj ne bi postao dehumaniziran i lišen doticaja s čovjekom. Dobro je poznata činjenica da u tipičnom startupu, orijentiranom na razvoj proizvoda, svega trećinu zaposlenika čine inženjeri, a druge dvije trećine čine ostali stručnjaci društvenog, humanističkog, umjetničkog usmjerenja. Ekonomisti, pravnici, menadžeri, marketinški stručnjaci, dizajneri, umjetnici, psiholozi i mnogi drugi. Upravo ova činjenica ukazuje na kapacitet ICT sektora za preoblikovanjem strukture tržišta rada pojedina područja koja su poslovično bila bitno teže zapošljiva na standardnim radnim mjestima odjednom su prepoznata kao nužni i važni čimbenik unutar takvih interdisciplinarnih timova možda su najbolji primjer ovog trenda brojna hrvatska it poduzeća u vrlo specifičnom i uskom sektoru razvoja računalnih igara gdje je takva komplementarnost timova iznimno važna a koja ostvaruju zapažen uspjeh na međunarodnom tržištu i bitan su izvozni segment it industrije u hrvatskoj dok je poveznica kod studenata područja STEM s budućim radnim mjestom u visokotehnološkom sektoru prilično jasna, studentima komponente A u STEM-u često visokotehnološki sektor nije opcija o kojoj previše razmišljaju. Potrebno je stoga u sustavu obrazovanja i u sektoru a uložiti dodatni napor da se i tim učenicima i studentima osigura odgovarajuća priprema karijernog puta u području visokih tehnologija da nakon završenog obrazovanja ne moraju odlaziti izvan granica Hrvatske. Primjer izvrsnog umrežavanja sastavnica unutar sveučilišta koje su prepoznale ovakve prilike je priprema prvog diplomskog studija dizajna razvoja video -igara, koje će izvoditi Akademija dramske umjetnosti, a čiji su partneri Akademija likovnih umjetnosti, Fakulteta organizacije i informatike, studij dizajna arhitektonskog fakulteta i FER. Drugi primjer. U prošlogodišnjoj petoj generaciji FER-ovog poduzetničkog inkubatora SPOK najuspješniji start-up tim došao iz redova profesora istraživača agronomskog fakulteta. Uz njih smo imali tim istraživača s medicinskog fakulteta Tefera, a u studentskim timovima smo osim Ferovaca imali studente Svoja, rgna RGN-a i ekonomskog fakulteta. Imamo sreću da se bavimo tržišno atraktivnim područjima tehnologije, ali korijen onoga što FER danas jest sežu daleko u prošlost. Od uvijek smo poznati po svoj izuzetnoj organizaciji a ljudi koji su se u takvom okruženju osjećali dobro, podizali su tijekom godina kvalitetu institucije na sve višu razinu. Kad jednom stvorite kritičnu masu ljudi koji razmišljaju u proaktivnom i pozitivnom smislu, počnete stvarati pozitivnu konkurenciju u kojoj svatko osjeća izazov da postigne još više i podigne ljestvicu onima koji dolaze. Dug suradnje koji se uspostavio među našim zavodima i istraživačkim grupama na brojnim projektima doveo je do toga da danas, za razliku od nekada, gotovo da ne osjećamo čvrste granice među našim zavodima i grupama. Unutar FERA to je stvorilo snažan efekt umrežavanja koji je dodatno pojačan našim alumnijima i poduzećima s kojima surađujemo. Preduvjet da se to dogodi bila je visoka razina samostalnosti fakulteta kao sastavnice unutar matičnog sveučilišta koja nam je omogućila da se neometano razvijamo i pritvorimo se u ono što danas jesmo. Sveučilište u Zagrebu u ovom trenutku nalazi se pred važnom prekretnicom. Uskoro ćemo birati novo vodstvo koje će odrediti u kojem pravcu će se najvažnija hrvatska visokoškolska obrazovna i istraživačka institucija razvijati u predstojećem razdoblju. Moramo pametno zacrtati smjer razvoja, jer će to imati puno širi društveni značaj. Naše sveučilište veliko je čak i u svjetskim okvirima. Velikim sustavima teško je upravljati, još teže ih je mijenjati i prilagođavati. U prethodnom razdoblju propuštene su brojne prilike da se sveučilište tradicije transformira u poduzetničko sveučilište. Poduzetničko u smislu načina razmišljanja i djelovanja, ali i stalne prilagodbe, otvorenosti i suradnje. Sveučilište ne smije živjeti pod staklenim zvonom, samodopadno i okolo se skrivati pod oklopom autonomije skrojene po vlastitoj mjeri i baviti se samim sobom i iznutra izazvanim problemima. Trebalo bi se baviti realnim izazovima koje mogu dati doprinos gospodarstvu, naravno ne zaboravljajući ni ostale misije sveučilišta, a autonomiju istraživanja i poučavanja prakticirati u sklopu odgovornosti prema društvu koje ga financira. Nažalost, posljednjih sedam godina sveučilište u Zagrebu propustilo je bezbroj prilika djelovati kao istinski kohezivni faktor među svojim sastavnicama. Naše sveučilište ima svojih specifičnih prednosti kakve nemaju brojna svjetska sveučilišta. Imamo sastavnice koje pokrivaju praktički sva područja ljudske djelatnosti. Svaka sastavnica ima široku autonomiju, što treba gledati kao prednost i priliku da se i dalje zadrži veliko sveučilište koje će istodobno biti fleksibilno, agilno i prilagodljivo. Fer je svojim primjerom pokazao što znači imati slobodu u određivanju pravca vlastitog razvoja. Sveučilište nije i ne smije biti ni teški, veliki, teško upravljiv monolit, samo kako bi se ukalupilo sastavnice i lakše provodilo centraliziranu volju, nego mora djelovati u pravcu razvoja boljeg pozitivnog efekta umrežavanja koje će zahvatiti cijelo sve učilište, baš kako se to dogodilo nama na feru kad su se zavodi više otvorili jedni prema drugima. Ohrabruje nas činjenica da s mnogim fakultetima i akademijama dijelimo viziju razvoja sveučilišta i da su oni spremni preuzeti odgovornost i pomoć i da svi zajedno razvijamo sveučilište kako zaslužuju naši studenti, naši istraživači, naši umjetnici, naše gospodarstvo, a posebno svi građani Hrvatske. Sveučilište koje je otvoreno, pošteno, čestito, časno, iskreno, pravedno, u kojem vlada ljudski integritet, u kojem se rad prepoznaje i nagrađuje u kojem se na temelju rada i sposobnosti napreduje i u kojem je bitno što znaš, a ne koga znaš. Ako u rektorskom programu nekog od kandidata ili kandidatkinje prepoznate viziju modernog i otvorenog sveučilišta, okrenutog prema studentima i istraživačima, viziju sveučilišta u kojem je kritika konstruktivna i poticajna i u kojem se kritičare smatra prijateljima, viziju sveučilišta i rektorata kao servisa jakim fakultetima, Viziju sve koje surađuje, spaja i potiče. Viziju sve odgovornog prema društvu koje ga financira. Viziju sve učilišta koje je grad na gori. Ako to sve prepoznate, značite i koga ćemo podržati da vodi sve u sljedećim godinama. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji.